Evo, dobar dan, nećemo dugo. Znači da je počela pad kiša, valjda nećemo skroz omest. Nalazimo se ovdje na početku zapravo ulice Vjenčeslava Novaka. Par desetaka metara od gradske podzemne garaže na Langovom trgu, na Langiću. U zračnoj liniji 250 metara od trga Bana Jelačića. Znači strogi centar grada Zagreba. Ovdje iza mene se nalazi 17 parkirnih mjesta za koje smo utvrdili u najmanju ruku da od 2019. Nema pravne osnove da ih se koristi i tih 17 parkirnih mjesta će biti vraćeno građanima. Naime, ono što smo utvrdili je da je 2007. godine izdano rješenje tvrtke Kubano d.o.o. Međutim, to rješenje ne možemo naći u arhivi gradske uprave, znači ne postoje više u arhivi gradske uprave. I na temelju tog rješenja se ovdje počelo koristiti ova parkirna mjesta na način da su stavljeni ovi prekopni stupići, odnosno čuvari parkinga. I isto tako ne možemo naći nikakav dokaz o ikakvom plaćanju za korištenje tih rezerviranih parkirnih mjesta. U najmanju ruku 2019. godine je još to, ajmo reći, u zemljišnim knjigama sve riješeno što se tiče vlasništva nad ovom parcelom uz cestu koja je dio zapravo ceste. Tako da u najmanju ruku od 2019. godine ta pravna osnova ne postoji. Tu je bilo nekoliko tvrtki koji su onda bili slijednici ove tvrtke, tako da je teško sad utvrditi ko koristi zapravo ovo mjesto. Međutim, ono što je dan na rok jest korisnici mojih parking mjesta da ih sami uklone ove prekupne stupiće. Ove prekupne stupiće, ako oni to ne naprave do kraja ovog tjedna, onda će to napraviti gradski uredi i gradska poduzeća sljedeći tjedan. Tako da ovo je još jedan primjer ovakvih lokacija gdje smo rekli da ćemo do kraja ovog mjeseca 300 rezerviranih parking mjesta koji se nisu plaćala, koji su bila bez pravne osnove, mnoga od njih, da ćemo vratiti Amerić građana. Evo, to je to. Ono što bi još najavio je, da sam rekao, jedna od mjera zadnji puta, prošli tjedan, da će biti nekoliko puta povećavanje naknade za korištenje parkirnih mjesta od strane građevinskih firmi kad izvode radove koji nemaju veze sa poslijepotresnom obnovom. Rekao sam već da je to zauzimanje parkirnih mjesta naknada se plaćala smiješna od 16 eura mjesečno. Znači, ukoliko bi zauzeli 10 parkirnih mjesta za radove na gradnji neke zgrade u prvoj zoni parkirnoj, plaćali bi samo po parkirnom mjestu 16 eura mjesečno. E to naravno da ne može funkcionirati, to je bio jedan od razloga zašto su se ta parkirna mjesta koristila i kad nisu trebala, kad bi radovi već završili, još bi neko vrijeme se koristila ta rezervirana parkirna mjesta, pa bi se onda tamo parkirali zaposlenici građevinske tvrtke itd. Da se to više ne bi dogodilo, da bi opet doista optimalno koristila se parkirna mjesta posebice u centru grada, podići ćemo to, taj iznos, znači on je sada 16 eura u prvoj zoni za prosječno parkirno mjesto koje ima 12 kvadrata i uputit ćemo prijedlog zaključka gradonačelnika u javno savjetovanje gdje ćemo taj iznos dići sa 16 eura na 235 eura, znači 16 puta i to u prvoj godini, a onda nakon godine dana, ovo će biti neki prijelazno razdoblje, nakon toga ćemo dići na 530 eura mjesečno. Znači, jednako će se plaćati za uzimanje parkirnog mjesta za terasu, za rezervirano parkirno mjesto i za korištenje parkirnog mjesta za građevinske radove. Samo što će i biti isti model kao i za ugostinske objekte koji su do sada, isto kad im se dizala njihova cijena od nekakvih 50 eura mjesečno, išlo je prvo na 236 u prvoj godini, a onda na 530 eura. Tako da ćemo imati jedno prijelazno razdoblje od godinu dana i na kraju će se i to izjednačiti sa ovom cijenom 530 eura.